Rusija, Moskovska oblast, selo Kuprovo. Crkva Uskrsnuća Gospodnjeg. Napravimo znanstveni akustični eksperiment. Stojim točno ispod središta kupole. Lanac iz središta kupole visi okomito prema dolje, uperen je ravno u mene. Ispustit ću zvuk. Ja ću se kretati. Napustio sam zgradu crkve. Zvuk je postao znatno slabiji. Vratit ću se. Slušajte kako se zvuk mijenja. Ušao sam u zgradu i zvuk je postao mnogo jači. Ispod središta kupole zvuk postaje još glasniji. Govorim normalnom glasnoćom i zvuk snažno odjekuje. Zgrada crkve je akustični rezonator. Nema drvenog poda, zemlja omekšava i djelomično prigušuje zvuk. Ovdje je bio gladak pod. Pod je pojačao akustičnu rezonancu. U otvorima prozora nema stakla, a u otvorima vrata nema vrata. Zvučni val nepovratno odlazi u prazninu. Zamislite kakav je to snažan odjek imalo u prošlosti. Još jedna zanimljiva točka. Rezonancija hrama je podešena na nisku frekvenciju. Ako govorite bas tihim glasom, jeka je jača. Zgrada crkve izgrađena je za pojačavanje zvuka. Crkveni akustični rezonator radio je bez potrošnje struje. I danas također radi bez struje, benzina, nafte i plina. Međutim, u izgradnju je utrošeno mnogo materijala i energije. Potrošeno je više od 1000 tona opeke. Stvoriti jednostavno audio pojačalo. To jest, morate se moliti Bogu vrlo glasno. Jesu li se mogući Bog koji sve zna, sve vidi i sve čuje, stvarno trebao pojačala zvuka? Znanost i vjera ne mogu odgovoriti na ova jednostavna pitanja. Morate sami shvatiti.